površine, nisam oko kursa, oko vremena, nisam oko kursa, oko ove korine. Idemo sve onako kako sam rekao, ja ću ispoštovati svoje i vlasnici Mihova načine. Sokola i Risanja, Sokola Dragomila, Kremića i Risanja, ovdje Krivokuće. Evo je, nije dugo. Ali mi je danas lijepo sa Bosti, ova vina. Mladi ovo. Ja baš te zrni kad je gore bliži, nema prometa, nema ništa, nije sko metak preko Kneževa. Dobro, ovaj malo je gdje ovdje. Kisni, kisni. Ne znam kako ima, da uspijem vrati. Puši malo. Nemo vezi to. Nanosi vjetru. Tako. Vidimo se. Спасибо.